Na svijetu postoji puno djece koja nemaju što jesti i koja nemaju mogućnost ići u školu. Mi smo danas svirali za njih. Svirali smo za Marijine obroke koje brinu da više od milijun djece dobije svoj obrok svaki dan. Vi možda ne znate lako svirati, ali postoji način da vi podržite Marijine obroke i osigurate obrok sljedećem gladnom djetetu. Pridružite se i vi virtualnoj utrci 31.5. Donirajte 55 kuna, otrčite svojih 5 km i stavite hranu uz djelice gladne djece.